Nakon obrade kriminala Splita i njegove okolice, došlo je vrijeme da se preselimo u hrvatsku metropolu, Zagreb. Prije početka molim vas da označite video sa sviđa mi se i pretplatite se na moj YouTube kanal. Zagrebačka policija u srijedu je nakon više od 20 desetljeća privela osumnjičenog za ubojstvo kontroverznog bankara Ibrahima Dedića, ubijenoj u klasičnoj sačekuši 1999. godine. Za nekim ubojicama i dalje se, nakon toliko godina, traga. Zovu se hladni slučajevi, po odjelu nazvanom po uzoru na britanske i američke policijske odjele, koji i desetljeća nakon zločina tragaju za ubojicama, silovateljima, otmičarima i pljačkašima. Na području hrvatske metropole, od 1. siječnja 1990. godine, 58 je neriješenih ubojstava, takozvanih hladnih slučajeva. Najviše njih, 31, dogodio se između 1. siječnja 1990. i 31. prosinca 1999. godine. Bile su to burne, predratne, ratne i poratne godine, a najžešće je bilo sredinom 90. kada se, kako se tada govorilo, umiralo na vrućem zagrebačkom asfaltu. Hladnokrvne egzekucije, u kojima su žrtve većinom bile iz kriminalnog, ali i policijskog, vojnog i poslovnog miljeja, kontroverzni poduzetnici, ubijani su iz jurećih vozila ili smaknuti prigušenim hicima na kućnom pragu. Vinko Žuljević Klica, umirovljenog časnika HVO-a, ubili su 2015. godine u sačekuši u Sesvetama. Prema svemu sudeći, Klica se vraćao s jutarnje mise, a susjedi navode da su put autu presreli nepoznati ljudi automobilom i motociklom. Na glavi su imali kacige, Klicu su potom izvukli iz automobila i onda ga hladnokrvno ubili. Zatim su pobjegli. Za informacije o slučaju, obitelj nudi 1 000 000 kuna. Željko Šobot. Ubijen je 13. ožujka 1999. godine u zagrebačkoj Trešnjevci, dok je jeo burek. Šobota je, dok je sjedio u automobilu, nepoznati ubojica izrešetao hicima iz vojne strojnice. U suđenju zločinačkoj organizaciji za ovo ubojstvo optužen je Davor Zečević. Nepravomoćnom presudom Zečević je oslobođen optužbe, a drugi navodni sudionik likvidacije, Damir Džeba, i sam je, nekoliko mjeseci kasnije, na sličan način ubijen ispred jednog kafića u Prisavlju. Davor Golubić. Da je Golubić zbog ovisnosti o kocki i bijelom prahu bio dužan na sve strane, nije tajna. Ubijen je hicima iz pištolja ispred svog stana 2012. godine. Motor Clia još uvijek je radio kad je policija došla na očevid. Dino Pokrovac. Bivši menadžer igrača Nike Kranjčara, ubijen je 2005. godine u sačekuši zgrade u kojoj je živio. Ljuzim Krasnići, navodni albanski narkobos u mafijaškoj sačekuši koja je izvedena oko 23.20 sati, teško je ranjen poznanik zagrebačke policije, koji je od posljedica ranjavanja tijekom noći umro. Ubijen je 2006. godine. Damir Dado Džeba izrešetan je 16. listopada 1999. godine pred Malom Kavanom na Prisavlju. Ivan Šakota ubijen je u Zagrebu ispred kafića Kvak 1997. godine. Ubojica ga je likvidirao iz snajpera koristeći dum-dum metak.
Davor Zečević. Likvidiran je preciznim hicom i snajpera 2007. godine dok je bio na slobodnom vikendu iz kaznionice Lepoglava. Sudili su mu zbog ubojstva gore navedenih Šakote i Šobota. Ukoliko vam se svidjela današnja tema, označite video sa sviđa mi se i pretplatite se na moj YouTube kanal.